Poštovani gledatelji, ja sam Maja Huzjak i gledate vijesti Mreže TV. Dan nakon konstituirajuće sjednice 9. saziva Hrvatskog sabora, političari su subotnje prije podne iskoristili za kratki predah od politike i sudjelovali na humanitarnoj akciji borbi protiv raka dojke. Svake godine u Hrvatskoj od raka dojke premine oko 1000 žena. Kako bi se osvijestile najrizičnije skupine o važnosti prevencije, u cijelom svijetu 15. listopada obilježava se kao Dan zdrave dojke, pa tako je ovaj dan obilježen i u Zagrebu. Od svih malignih bolesti, žene najčešće oboljevaju od raka dojke. Kako bi se skrenula pozornost na ovaj javnozdravstveni problem te naglasila važnost ranog otkrivanja te uloga životnih navika koje utječu na zdravlje, u Hrvatskoj se već tradicionalno obilježava mjesec borbe protiv raka dojke. Dan zdrave dojke je međunarodni dan, u cijeloj Europi se obilježava i u cijelom svijetu, a sve u sklopu cijelog 10. mjeseca koji je posvećen borbi protiv raka dojke. Međutim, ovaj 15.10. je specifičan jer ovdje promoviramo i propagiramo zdravlje. Ne govorimo o bolesti, govorimo o zdravlju. Govorimo o tome što svaka žena ili svaki muškarac može napraviti kako bi se spriječila bolest. Na godišnjoj razini od karcinoma dojke u Hrvatskoj oboli oko 2500 žena, a umire više od 1000. Stoga su javnozdravstvene akcije o podizanju svijesti građana o važnosti prevencije od iznimnog značaja. Kad napipate nekakvu kvržicu i onda od straha što se može dogoditi, zapravo se ljudi povlače natrag, umjesto obrnuto. Prva reakcija je najvažnija da bi postotak izlječenja bilo preko 95%, da bi način života kasnije bio normalan. Podršku zdravlju te borbi protiv raka dojke dali su i predstavnici državnog i gradskog vrha. Podržati prije svega samo preglede, podržati prevenciju, podržati sve zdravstvene službe koje se bave ovom zloćudnom bolesti i naglasiti kako će i buduća hrvatska vlada u okviru svoje zdravstvene politike voditi računa da učinimo maksimalan napor kako bi se fenomen koji godišnje pogodi 2300 žena u Hrvatskoj pokušao spriječiti. Kad medicina kaže da je nešto nemoguće, onda jedino ostaje ljubav. I žene moraju imati podršku partnera kako bi izašle iz ovih problema s bolešću koje imaju. Dakle, još jedan put. Velika je to stvar da možemo ovdje s njima sudjelovati, da možemo vidjeti tu emociju, snagu i volju koju oni imaju za svakodnevnu borbu. I puno toga od njih možemo naučiti. U sklopu obilježavanja Dana zdrave dojke, udruge posvećeni borbi protiv raka dojke organizirale su u centru Zagreba brojne edukativne radionice i savjetovališta, a prigodnim mimohodom odana je počast ženama koje su pobijedile tu zloćudnu bolest. Grad Zaprešić razvija se ubrzanim tempom. O tome dovoljno govori činjenica da grad trenutačno ulaže 200 milijuna kuna u razne komunalne i infrastrukturne projekte koji bi dodatno trebali podići standard življenja. Izgradnja južne obilaznice kao i nove zgrade komunalnog samo su neki projekti kojima se Zaprešić može pohvaliti, rečeno je u povodu 21. dana grada. Zaprešić, grad koji broji 25.000 stanovnika, proslavio je svoj 21. rođendan. Na svečanoj sjednici gradskog vijeća u povodu Dana grada čelni čovjek grada imao se čime pohvaliti. U tijeku je naime realizacija projekata vrijednih čak 200 milijuna kuna. Mislim da zaista ja mogu odgovorno reći da Zaprešić, jasno kao što ima danas, kao što živimo danas u ovom gradu na primjeren način, da imamo svoj dobar i kvalitetni iskorak u budućnost. Osim znatnih ulaganja u komunalnu infrastrukturu, grad je krenuo i rješavanje problema gužvi u centru grada izgradnjom južne obilaznice, u što će biti uloženo gotovo 100 milijuna kuna. No grad posebno ističe važnost mladih, a da bi oni imali više sadržaja, osobito se ulaže u sportske sadržaje. Izgradnja kuglane vrijedne milijun eura samo je dio ulaganja. Kuglački klub Zaprešić, prvak je Hrvatske i u vrhu Europe. 2018. godine svjetski kuglački klub će biti upravo ovdje u Zaprešiću, naši sportaši su to zaslužili. Uredili smo za 5 milijuna kuna i pomoćne terene Intera Zaprešića, dakle za treniranje, umjetna trava i razvjeda, napose prije svega za klince i klinceze, za našu djecu. Ponos grada svakako su i Leticija Čibarić i Matej Brnčić, prvaci Hrvatske u akrobatskom rock'n'roll plesu koji već 4 godine marljivo treniraju u klubu Bistra. Njihove iznimne rezultate prepoznao je i grad, te im dodijelio javno priznanje. Jako nam puno znači, zato što stvarno se trudimo i nastavimo biti što bolji i bolji iz dana u dan. I meni isto tako. Kako se slažete, kako je bilo na početcima, kako je danas? Na početcima je bila svađa dosta, ali sada se slažemo, evo i vani se družimo. Znate, je Leticija dobra partnerica? Da je.
najbolje se to vidi na pozornici. A da Zaprešić napreduje i da se to vidi čim se uđe u grad, potvrđuju i gradonačelnici prijateljskih gradova. Zaista, svi vi koji dođete u Zaprešić vidite značajne pomake. To postaje jedan mali Zagreb na rubu grada Zagreba i zbog toga iskrene čestitke. Za realizaciju projekata bila je potrebna i suradnja u gradskom vijeću. Kvalitetan rad gradskog vijeća uvelike doprinosi slici i razvoju grada, kako ćemo upravo vidjeti u video prikazu, bez obzira na stranačku pripadnost, na 31. održanoj sjednici obrađeno je 255 točaka i većina tih točaka, možemo slobodno reći 70%, je donešeno jednoglasno. A razvoj grada u kojem nezaposlenost iznosi tek 4,7% nastavlja se. Najavljuje se i obnova novih dvora za čije projektiranje Zaprešić iz EU fondova povukao 5 milijuna kuna, te uređivanje dva gradska trga, Ivana Pavla i Franje Tuđmana. Prošlo je 25 godina od oslobođenja Bujavice. 14. listopada 1991. godine prva satnija 56. samostalne bojne Kutina oslobodila je Bujavicu. Bila je to prva oslobodilačka akcija Hrvatske vojske i prvo oslobođeno mjesto u Domovinskom ratu. Paljenjem svijeća i polaganjem vijenaca obilježena je 25. obljetnica oslobođenja Bujavice. Sudionici akcije poručili su kako je Hrvatska vojska tog dana započela pobjednički put, a vijenac je položio i gradonačelnik Kutine. Moramo imati snage da sačuvamo sjećanje na Domovinski rat, da ne pravimo iste greške koje smo radili u prošlosti i da svima onima koji su dali život u Domovinskom ratu odamo uvijek dužnu počast. Hvala vam lijepa i uvijek se okupljajmo. U programu obilježavanja oslobođenja prvog mjesta u Domovinskom ratu sudjelovao je i zapovjednik 56. samostalne bojne. Mi smo u to vrijeme u Brezinama imali 10 ljudi, pokojni Miklen Đivica je bio zapovjednik desetine. Oni sa 10 ljudi i selskom stražom imali su jedan mitraljez, par lovačkih pušaka, nešto pištolja. Ja sam imao osobni svoj pištolj, nisam isto imao nikakvo veće naoružanje. I onda je došao Merčep i donesao nam 20 automatskih pušaka. Mi smo mislili da smo bogovi i mi smo krenuli naprijed. I hvala dragom Bogu, uspjeli smo. Na dan oslobođenja Bujavice nitko nije poginuo, a paljenjem svijeća i polaganjem vijenaca ovaj se dan obilježava u sjećanje na sve poginule u Domovinskom ratu. Na prijedlog sisačko-moslavačkog župana Ive Žinića, Županijska skupština donijela je odluku o dodjeli povelje zahvalnosti za predano i požrtvovno djelovanje u organiziranju i izvođenju obrane na području Sisačko-moslavačke županije u Domovinskom ratu. Niz postrojbi osnovanih 91. dobit će na Dan branitelja Sisačko-moslavačke županije povelje zahvalnosti. Tim činom želi se izraziti zahvalnost, njegovati i čuvati vrijednosti i stečevine obrambenog i osloboditeljskog Domovinskog rata na ponos hrvatskih branitelja, ratnih stradalnika i svih građana Sisačko-moslavačke županije i Hrvatske. Štiteći interese i dignitet svih sudionika rata, a uzimajući u obzir uspješno ustrojavanje, izniman značaj i osobit doprinos postrojbi osnovanih 1991. godine na području Sisačko-moslavačke županije. Županijska je skupština usvojila odluku prema kojoj će 27 ratnih postrojbi dobiti povelje zahvalnosti za predano i požrtvovno djelovanje u organiziranju i izvođenju obrane na području Sisačko-moslavačke županije u Domovinskom ratu od 1991. Na području Sisačko-moslavačke županije bilo je desetak ratnih postrojbi koje su kasnije prerasle, dakle, u domobranske pukovnije, u brigade, u specijalne postrojbe i zasigurno Sisačko-moslavačka županija, a osobito branitelji s ovog područja, dali su veliki doprinos u obrani Hrvatske države. U temelje suvremene Hrvatske svoje živote ugradilo je više od 8000 hrvatskih branitelja. U gotovo rekordnom roku završeni su radovi na obnovi ceste u Sasovcu. Peti su to završeni radovi Županijske uprave za ceste Bjelovarsko-bilogorske županije u ovoj godini. Nakon što gotovo 4 godine Županijska uprava za ceste nije asfaltirala ni metra prometnica u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji,
U posljednjih nekoliko mjeseci modernizirano je i obnovljeno 5 dionica. Jedna od njih cesta je kroz Sasovac, koja je gotovo 50 godina čekala novi sloj asfalta. To je preporod. E, loša cesta je bila toliko. Ljudi se svaki dan voze traktorima, autima, to sad uništavaju vozila. Ovo je stvarno super. Sad je konačno se dočekalo da se došlo u obnovu. Znamo i sami kakve je današnje vrijeme u financijskoj situaciji gdje je zbilja teško u ovoj krizi odvojiti novaca. Evo ovim putem zahvaljujem županiji. Ono što želimo je samo jedno. Pružiti jednaki standard svim ljudima, svim stanovnicima ovog kraja, a to da imaju u ovom slučaju kvalitetan asfalt ispred svoje kuće. Mi još uvijek moramo napraviti velike napore da se to desi svagdje drugdje, ali ove godine ovo već peti potez koji je asfaltiran i ako tako nastavimo, vjerujem da će se to kroz neko vrijeme i desiti. Brojni kilometri prometnica na području županije vape za obnovom. Uskoro će i oni doći na red, i to zahvaljujući programu kojim se općinama i gradovima nudi mogućnost sufinanciranja radova. Moram reći da su oni spremno prihvatili naš poziv za partnerski jedan odnos. A evo, ovdje u Sasovcu, kada govorite sa ljudima, onda vidite koliko je to zapravo njima bitno. Mnogi spominju da to nisu niti očekivali, su čekali skoro pa 50 godina. Možda neki drugi u Hrvatskoj smatraju da je to samo po sebi razumljivo. Ali trebati i male sredine i brinuti njima na jednaki način kao i za velike. Županijskim programom općine i gradovi sami izabiru radove na prometnicama u vrijednosti do 1 milijun kuna. Prema riječima župana Bajsa, nakon što se dovrši pregled pristiglih zahtjeva, raspisat će se natječaj za izvođače radova i krenuti u obnovu prometnica. U Hrvatskoj titulu Prijatelj djece trenutno nosi 51 grad ili općina, dok ih je 111 koji su u statusu dobivanja ove prestižne titule. Taj status iziskuje poštivanje velikog broja uvjeta kojima se olakšava i poboljšava život djece na njihovom području. Sad se pokreće projekt Županija Prijatelj djece, a prva od županija koja pristupa tome projektu je Krapinsko-zagorska županija, koja je sa Savezom društava Naša djeca Hrvatske potpisala sporazum o pristupanju tome projektu. Krapinsko-zagorska županija zajedno s općinama i gradovima već niz godina provodi aktivnosti kako bi se povećala kvaliteta života djece u zajednici, a sada se te aktivnosti podižu na novi nivo. Županijska skupština na svojoj sjednici 27. rujna ove godine dala je podršku ovom projektu i dala je suglasnost županu da potpiše sporazum koji bi zapravo predstavljao početak jednih niza aktivnosti koje županija treba osigurati i organizirati da bi stekla status ili titulu županije prijatelja djece. Potpisivanje sporazuma je preduvjet da se bilo koja županija uključi u provođenje projekta Županija prijatelj djece i to je zapravo prvi korak. Meni je drago da je Krapinsko-zagorska županija prva donijela takvu odluku. Evo ovih dana očekujem donijela, nakon toga i Virovitičko-podravska. Ovih dana očekujemo, imamo informacije da će to učiniti Primorsko-goranska, Zagrebačka županija i sve druge se dalje interesiraju, što znači da je ovaj naš projekt zaista jako važan. Program koji se provodi u Hrvatskoj je pod pokroviteljstvom UNICEF-a, a spada u sam vrh među svjetskim programima. Treba naglasiti da je program ove akcije, dakle akcije Gradovi općine prijatelji djece, svrstan među 3 najbolja programa u Europi. Mislim da je to vrlo važan podatak. Postavljanje table Županije prijatelj djece nije samo simbolična oznaka. To je samo dokaz da smo stvarno prijatelji djece, da živimo na način da promičemo prava djeteta, da vodimo brigu o djeci od onih najmanjih uzrasta, od jaslica, vrtića, škola, i da njihovim roditeljima i obitelji pokušavamo olakšati njihov život. Potpisivanju sporazuma o pristupanju projektu prethodi niz godina u kojima je potrebno stvarati uvjete koje donose titulu prijatelj djece, što je Krapinsko-zagorska županija već odavno prepoznala. Donošenjem zakona o procjeni vrijednosti nekretnina stalo se na kraj 10-ljetnom bezakonju i neredu na tržištu nekretninama. Kako bi se praktičari, ali i obični građani koji su u visokom postotku vlasnici nekretnina što bolje snalazili u zakonskim propisima, nositelji izrade zakona objavili su priručnik za procjenu vrijednosti nekretnina.
Više od 80 godina nereda na tržištu nekretnina, različite procjene vrijednosti, podcjenjivanje vrijednosti od strane banaka i precjenjivanje od strane vlasnika zaustavljeno je Zakonom o procjeni vrijednosti nekretnina. Kao dopuna zakonu, ali i temelj za razvoj struke, predstavljen je priručnik za procjenu vrijednosti nekretnina. Detaljno smo obradili sva područja, ništa nismo stavili da je nepokriveno i zapravo ovaj priručnik uz zakonske one osnove koje smo postavili prošle godine predstavljaju osnov za razvitak struke. Struka se nije mogla razvijati prije ovoga. Sada može započeti formalna edukacija vještaka, formalna edukacija procjenitelja, mogu se početi raditi znanstveni, stručni radovi jer su temelji postavljeni. I u tome je vrijednost cijelog ovog posla. Priručnik je namijenjen praktičarima, ali i običnim građanima, koji su u visokom postotku vlasnici nekretnina. Ljudima koji su zaposleni u upravama lokalnim, ljudima u državnim uredima koji se bave imovinom, koji se bave izvlaštenjima, sucima itd. Dakle, vrlo jedan širok krug stručnjaka kome bi ova knjiga trebala poslužiti kao pomoć. Jer zapravo je bitno da ovaj udžbenik, odnosno ovaj priručnik, detaljno prati propise, tumači ih i donosi primjere za njihovu primjenu. Donošenje zakona bilo je nužno zbog uvođenja reda na tržište nekretnina, ali i zaštitu investicija. U razvijenim zemljama su odavno postojali pravilnici, upute, smjernice, zakoni, kako se to radilo, jer je to jako važno za očuvanje našeg prostora, da ne dođe do neprimjerene rasprodaje našeg prostora i do općenito do pravne sigurnosti u našoj državi. Dakle, kada govorimo zašto investitori tako slabo kod nas dolaze i ne ulažu, jedna stvar je bila pravna nesigurnost, jer kada on ulaže brownfield investiciju, kupuje nešto, ulaže u nekretnine, on nije siguran kako će se procijeniti vrijednost njegove nekretnine u slučaju nekog spora. Zakon o procjeni vrijednosti nekretnina stupio je na snagu 2015. godine, a propisuje odabir metoda procjene vrijednosti nekretnina, razradu kakvoće nekretnina, elemente te oblik i sadržaj procjedbenog elaborata. Kraljica jeseni Buča oživjela Ivanić grad i to na 12. po redu gastronomsko-turističkoj manifestaciji Buči Adi. Više od 200 izlagača pokazalo je svu raskoš bučinih proizvoda, od gastronomskih poslastica do raznih ukrasa. Ovogodišnji program Buči Ade bogatiji je nego ikada. Vrhunska bučina ulja, gastronomske poslastice poput tradicionalne bučnice, ali i suveniri izrađeni prema motivima ove jesenske ljepotice, samo su dio bogate ponude još jedne bučijade u Ivanić gradu. Na ovogodišnjoj 12. bučijadi na izložbeno-prodajnom sajmu izlaže preko 200 izlagača, od čega na samoj tržnici Maznica 60 poljoprivrednih gospodarstava, 13 ekoloških, a na sajmu bučinog ulja izlaže 27 proizvođača bučinog ulja. Novosti ovogodišnje bučijade su i cooking show, novost ove bučijade je i ovaj park skulptura koji vidite u podlozi. Jučer smo ga otvorili, 10 instalacija od buča. Manifestacija je to koja je prerasla lokalni okvir i koja iz godine u godinu privlači više od 20.000 posjetitelja. Bučijada iz godine u godinu pokazuje znači zapravo svoju opravdanost. Ona je i gospodarska i turistička, a na kraju, evo ga, rekao bi i obiteljska manifestacija sa mnoštvom sadržaja za obitelji, za djecu. Sad s uzorkom buče, svijećnjaci prigodni za nadolazeću noć vještica, ali kuhinske potrepštine s motivima jeseni, izložbeni je prostor gospođe Katarine koji je oduševio sve posjetitelje. Svi su naši proizvodi od keramike, obično se ljudi bune pa misle da to su prave buče. Najviše smo se ovaj put na buče, jel, same zbog samog sajma, bučijade. Imamo buče koje mogu biti svješnjaci, kasice za posipač, štaup, šećer ili zdjele za juhu, a imamo i drugih motiva, malo evo kestena. Osim kušanja jesen, raznih slanih jabuke i slatkih delicija od ove vrijedne namirnice, bučijada je ponudila i bogat zabavni program. U sklopu manifestacije koja traje 2 dana, organizirane su brojne izložbe i radionice. Gradonačelnica Siska Kristina Ikić-Baniček otvorila je na tržnici Kontroba tradicionalnu jesensku manifestaciju Dani zahvalnosti za plodove zemlje, Dani kruha. Organizirali su ju grad Sisak i gradska tržnica, a uz suorganizatore Dom kulture Kristalna kocka Vedrine te vrtiće, škole, udruge i proizvođače, pripremljena je gozba za sva osjetila. Nije bilo lako Siščanima na tržnici Kontroba na manifestaciji Dani zahvalnosti za plodove zemlje, Dani kruha,
Ne samo obići štandove brojnih izlagača, već i kužati raznovrsne slasne delicije. Prebogata je bila ponuda kruha, peciva, kolača, ali i ostalih plodova jeseni. Poglede su posebno privlačili maštovito napravljeni pekarski proizvodi. Dani kruha su specifična i po meni osobno najdraža manifestacija zato što okupljaju od onih najmlađih članova obitelji koji idu u vrtić, onih malo starijih koji idu u osnovne škole, pa do onih najstarijih koji možda rade u školama, vrtićima ili nekoj udruzi, dakle kompletno civilno društvo i svi se trude ovaj dan pokazati što to mogu naše ruke od plodova zemlje napraviti. Naravno, prekrasne stvari, kasnije nas malo sve boli trbuh, ali dobro, žrtvujemo se taj dan. Zaista prekrasna manifestacija koja nas u današnjim turbulentnim vremenima podsjeća na stvari koje su zaista važne, a to su obitelj, zajedništvo, sjesti zajedno za stol i objedovati zajedno, pa bilo to kruh ili neki drugi obrok. Na brojnim štandovima tematski uređenim za ovu tradicionalnu jesensku manifestaciju predstavljeni su i ostali radovi na temu kruha i plodova zemlje, većina izrađena od prirodnih materijala. Osmisliti i dekorirati nije bilo lako. Bilo je teško, ali nadamo se da se naš trud i napor koji smo u to uložili isplatiti. Ko je sve pomogao raditi? Su mame, bake? Pa pekla je cijela škola, kolače i peciva i kruh. I naravno ove dekoracije smo radili svi iz cijele škole i potrudili se oko toga. U sve je uložen veliki trud, a posebna se pažnja uz promišljanje i najsitnijih detalja posvećivala uređenju štandova. Zaista se puno peklo, zaista ima puno kolača, puno peciva, puno prekrasnih proizvoda i sretna sam što vidim da su ponosni na taj cijeli udio i doprinos od onih najmlađih pa do učiteljica koje su to nadgledale, ravnatelja ili u konačnici članova obitelji, tetke ili stričeva koji su sudjelovali u samoj pripremi. Zaista prekrasna manifestacija koja je zajedno sve ujedinim. Sišćani su imali priliku uživati u kulturno-umjetničkom programu, u sklopu kojeg su nastupili dječji vrtići, osnovne škole i kulturno-umjetnička društva. Bilo je ovo sve u današnjim vijestima. Ostanite s nama jer slijedi još vremenska prognoza. Želim vam ugodan ostatak večeri.